ovoj temi, ali i ostalim političkim aktualnostima razgovaramo s potpredsjednikom Mosta i predsjednikom Antikorupcijskog vijeća Nikolom Grmojom. Dobar dan i dobrodošli u News. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Kao i vi, kao i svi mi, pratimo dakle već tjednima ovu trakavicu. Nakon svega upućuje se dakle novi javni poziv. Sad smo opet nekako, čini se, na početku priče. Zlata Đurđević će se javiti na novi poziv. Kako vi onda gledate, zbog čega sve ovo skupa što smo promatrali tjednima oko ovih proceduralnih nadmudrivanja između prije svega HDZ-a i predsjednika države? Oni koji su odgovorni za stanje u hrvatskom pravosuđu i za stanje u društvu, akteri su i ovog prepucavanja, ove agonije koja predugo traje. Sasvim je jasno da sve ovo što se događa je uvertira u jednu političku trgovinu gdje će biti ja tebi, ti meni, isto kao što su dogovorili ovaj sramotan sastav Ustavnog suda, tako i sada imamo situaciju da prije nego što će dogovarati koji će veleposlanik otići kamo i tko će biti predsjednik Vrhovnog suda, imamo ovo nadmudrivanje. Samo na čemu mislite i zasnivate to je svoj stav, da je riječ o političkoj trgovini? Što se tiče veleposlanika, predsjednik države relativno nedavno to komentirao, rekao da on neće stvarati probleme, da inače misli da ovi istrošeni kadrovi, prije svega politički, vjerojatno misleći tu na gospodina Štira i Kovača, ne bi trebali možda biti na takvim mjestima, ali da on tu nema svoje kandidate oko veleposlanika. Zašto onda vi izločite zaključak da bi tu mogli doći? Pa vrlo, vrlo jednostavan je zaključak. Dakle, očito je Milanoviću bitna funkcija predsjednika Vrhovnog suda. On tu želi progurati svog kandidata i šalje poruku da neće stvarati probleme oko veleposlanika, iako ih kritizira. Dakle, sve to uvertira u taj razgovor koji treba doći, gdje će se dogovoriti oko toga. Očito je da Plenković u ovom trenutku ne želi taj dogovor i vidjet ćemo kako će se ovo sve rasplesti. Dobro, ali veleposlanici uvjetno rečeno mogu čekati. Imali smo već te neke krizne situacije kada se ni Pantovčak ni Banski dvori nisu tako mogli jednostavno dogovoriti oko tih imena. Dakle, to je problem možda na jednoj razini, no nije tu nekakva tolika žurba. Ovdje su vrlo jasno propisani rokovi, dakle u srpnju ističe mandat postojećem aktualnom šefu. Pa da, ali mi imamo sreću dakle da se izbori lokalni održavaju prije isteka toga, tako da predsjednika Vrhovnog suda može mijenjati njegov zamjenik, to je gospodin Mrčela, ne može čelnu osobu DIP-a, tako da smo tu u jednoj sretnoj poziciji, a naravno da je predsjedniku vlade Plenkoviću i predsjedniku HDZ-a jako bitno gdje će svoje kadrove koji su mu do sad stvarali probleme i bili nekakva konkurencija u stranci, gdje će ih smjestiti i koliko brzo će ih se riješiti. Tako da Milanović sigurno na to računa i kao što sam rekao, ovo je sve uvod u taj razgovor koji treba doći. Dobro, onda ova utakmica koja je već sad ušla u možda drugo poluvrijeme, očekujemo onda dakle neke produžetke, ovo bi sad moglo trati u nedogled. Pa moguće je da će se to otegnuti. Mi smo pokušali ubrzati cjelokupan ovaj proces. Pokrenuli smo prikupljanje potpisa za smjenu Đure Sesse. Jasno je da će u Saboru predsjednik Sabora Jandroković to odbiti, reći da nije zadovoljena procedura. Tada ćemo se obratiti predsjedniku države koji je rekao da mi saborski zastupnici možemo smijeniti Sessu. Zapravo je rekao samo djelomičnu istinu. Možemo, ali na prijedlog predsjednika Republike i to uz konkretno obrazložene razloge zašto se ide u tu smjenu, tako da će to sve natjerati i predsjednika države i predsjednika vlade da sjednu za stol i riješe ovu prije političku nego pravosudnu krizu. Pravosudnu krizu imamo odavno, a ona nije uzrokovana ovim nego stanjem u pravosuđu. Mi smo prvaci Europe po percepciji korupcije, svaki tjedan gotovo imamo nekakvu aferu, suci se druže sa onima protiv koje vode postup, vidimo što sve izlazi na vidjelo i ljudi žele promjene u hrvatskom pravosuđu, ali kao što su rekli mnogi prije mene, oni te promjene neće doći samo promjenom čelne osobe Vrhovnog suda, nama su potrebne suštinske promjene. Dobro, kada govorimo i o Đuri Sessi, aktualnom šefu Vrhovnog suda, kojeg je odbjegli Zdravko Mamić također optužio za mito i korupciju i utjecaj zapravo na cijeli niz pravosudnih odluka. Kako komentirate činjenicu da se zapravo nakon toga nije ništa posebno dogodilo, niti je gospodinu Sessi palo na pamet da odstupi, on se javio na novi javni poziv, odnosno na poziv za novi mandat. Ovog puta će preskočiti ovaj ponovljeni javni poziv jer je svjestan da ga predsjednik država
države neće podržati, no nije tu bilo nekakvog prevelikog uzbuđenja, niti se to na taj način toliko problematiziralo. Dakle, taj čovjek i dalje ostaje na tom mjestu. U nekoj drugoj državi bi letjelo perje. To su vrlo ozbiljne optužbe. Dakle, nekakva suspenzija ili nešto dok se ne riješi i ne rasvijetle sve okolnosti, ovako javnost ima sumnju da je najvažnije, najviše zapravo osoba u pravosudnom sustavu moguće umješana u neke koruptivne radnje. Pa u Hrvatskoj općenito nedostaje odgovornosti. Nedostaje odgovornosti u politici, nedostaje odgovornosti u pravosuđu i mi gotovo uvijek imamo utakmice koje završe neriješeno, nema nikakvog epiloga, nitko ne bude odgovoran i konačno afere u Hrvatskoj, kazneni postupci i sve ono što se događa trebaju dobiti ime i prezime. Netko treba biti odgovoran. Da je Đuro Sessa odgovoran sudac, on bi dao ostavku na mjesto predsjednika Vrhovnog suda, da je odgovorna osoba, on to nije učinio, zato smo i krenuli sa ovom inicijativom. A jedan podatak možda koji nije poznat vašim gledateljima, u zadnjih 10 godina, kada se govori o postupcima koje je sudačka organizacija pokrenula unutar sebe protiv sudaca, samo 5 postupaka je završilo s nekakvim epilogom i to su poznati slučajevi javnosti. Jedan od njih je gdje je sudac poslao jedan mail, to ja mislim zastupnica Orešković bila objavila. Jedan od njih je sudac Kolakušić koji se javno očitovao o slučaju Agrokor, iako je sudjelovao kao sudac u tom postupku na Trgovačkom sudu. Dakle, to su suci koji su odgovarali, a ovi koji se druže sa, ne znam, kriminalcima, s ljudima protiv koje vode postupke, koji, evo, imali smo u Splitu ovaj slučaj druženja Željka Keruma sa sucima gdje su se kršile epidemiološke mjere protiv 2 suca koji su tu bili na tom druženju, znači zapravo njima se nije ništa dogodilo. I to je ono što... Dobro, u ovom osječkom slučaju imamo stegovne postupke. Pa imamo stegovne postupke. Češlja se imovina, dakle da, nije da... Jer je očito otišlo sve predaleko, tome je pridonio i Zdravko Mamić, tu treba biti iskren i to priznati, iako smo svi svjesni da netko koji je osuđenik ne može biti reformator hrvatskog pravosuđa i svjesni smo da on to čini kako bi spasio svoju vlastitu kožu, ali drago nam je da se to događa, iako to nije ugodno gledati. To je mučno gledati to stanje u hrvatskom pravosuđu, te informacije koje izlaze. Dakle, vi vjerujete gospodinu Mamiću da su njegovi navodi točni? Pa dio navoda, jer sigurno, pa evo, sudac je priznao da je dobio sad, da ga je u pijanom stanju stavio na ruku. Dakle, i oni sami potvrđuju dio navoda koji iznosi gospodin Mamić, tako da ja nemam što vjerovati ili ne vjerovati. Već su se neke stvari potvrdile. A ovo će sigurno biti katarzično i za hrvatsko društvo, koliko god je mučno, jer će konačno i sudačka organizacija između sebe i Državno sudbeno vijeće i sam Vrhovni sud, ali i politika morati nešto poduzeti. Dakle, ovo zaslužuje jedan snažan odgovor. Meni je drago što MOST nikad nije bio dio toga, nismo glasali ni za Đuru Sessu. Iako smo bili dio vladajuće većine, nismo glasali za ovaj sramotan sastav Ustavnog suda kojeg sada SDP-ovci kritiziraju, a glasovali su za njega. Za njega su glasovali i suverenisti i još neke druge političke opcije. Ali zašto mislite da će doći do katarze? Vi cijelo vrijeme zapravo na neki način dijelite tu odgovornost između dvije najveće stranke, HDZ-a i SDP-a. Ne, ovako, ja osobno također osjećam odgovornost. Prvo, jer je MOST 6 mjeseci ili nešto, znači koji mjesec više bio dio vladajuće većine. Pokušali smo nešto mijenjati. Očito su te naše namjere da nešto mijenjamo bile preambiciozne za one koji žele status quo, pa nismo dugo izdržali u vladama. Ali isto tako svi oni koji su obnašali vlast u Republici Hrvatskoj snose svoj dio odgovornosti. Jasno, ali HDZ snosi najveći dio odgovornosti, jer je od 30 godina koliko Hrvatska postoji, HDZ 20 godina obnašao vlast i sve što predsjednik Milanović, mogu se ne slagati sa stilom, sa načinom na koji on išao progurati svog kandidata,
ali sve što govori o Šeksovom kadroviranju u pravosuđu, o Bačićevom kadroviranju u hrvatskom pravosuđu, ja to mogu potpisati. Ja to govorim od 2016. godine. Ostalo, prvi sam zastupnik koji je sesi oči u oči u sabornici ga nazvao Đurom Kesom. Tako da ovo što Mamić iznosi nije ništa novo, ali je sada dobilo nekakav fokus javnosti i meni je drago da se to događa. Dobro, ali rekli ste da bi to trebalo značiti nekakvu katarzu. Zašto mislite da bi uopće do toga došlo kada bez dogovora dviju stranaka najvećih se ne može provjeriti ni napraviti istinski ni jedna reforma, pa tako ni u pravosuđu? Ovdje uopće nisu bitni HDZ i SDP. Ovdje je bitan hrvatski narod. Želi li se on mijenjati? Ne samo želi li mijenjati političare. Želimo li se mijenjati svi mi skupa? Hoćemo li konačno odbaciti jedan socijalistički mentalitet, koruptivni mentalitet gdje svatko gleda kako će ostvariti nešto za sebe, kako će povući nekakvu vezu, kako će osigurati nešto za sebe, a ne gleda državu, društvo, dakle i ne prepušta zapravo određene stvari da se događaju onako kako bi se trebale događati. Nažalost, kod nas politika svoje prste i svoju šapu ima svugdje, to treba mijenjati, a sami ljudi, sami građani trebaju shvatiti da nije problem samo u hrvatskom pravosuđu, u hrvatskim sucima, u hrvatskim političarima, nego je i u njima problem i oni se daju potkupiti konstantno iz izbora u izbor, biraju korumpirane političare. U ostalom imamo jedno istraživanje koje pokazuje što ste korumpiraniji, lakše vam je opstati na vlasti. To je ono što trebamo mijenjati. Kada to napravimo, mijenjat će se i hrvatsko društvo. Kada ćemo se odlučiti na promjene? Pa kad valjda shvatimo da nismo dobri. Ja se nadam da ćemo se pogledati svi ogledalo, vidjeti što se događa i u nama samima i oko nas i odlučiti se napraviti taj iskorak. Dobro, dok se to ne dogodi, ako se dogodi, imamo ovo što imamo, imamo političare kakve imamo, i vladajuće i oporbene. Premijer stalno odbacuje bilo kakvu tezu da je HDZ stavio šapu na pravosuđe, kaže da se suci biraju između sebe, da potpuno mu zvuče šuplje sve te teze oko nekakvog utjecaja politike, utjecaja nekih ljudi na sudove i slično. Ja mislim da svatko u Hrvatskoj koji je živio tjedan dana u ovoj zemlji zna jako dobro, a to pokazuje ovaj slučaj Mamić, da onaj tko ima financijsku moć, da onaj tko ima utjecaj, pa ako hoćete, da onaj tko ima i političku moć itekako može utjecati na odluke hrvatskih sudova. Moćnicima procesi traju godinama, često se ne dogodi nikakav epilog, dok mali ljudi nastradaju, dakle, u Hrvatskoj, i to je vidljivo na svakom koraku i od toga se ne da pobjeći. Ne bi bila percepcija takva. Kao što sam rekao, mi smo prvak Evrope po percepciji korupcije. Nije to slučajno. Nisu ljudi, ja bih rekao, toliko slijepi da ne vide što se događa oko njih, ali nažalost, kao što sam rekao, i sami pristaju na tu igru, zapravo se mire s tim i ne žele to mijenjati, nego se uklapaju u takav koruptivni mentalitet. Vratimo se još na trenutak na sami izbor čelne osobe Vrhovnog suda. Dakle, Zlata Đurđević će se javiti. Manje više smo čuli stavove političkih aktera u Saboru, kako će se postaviti prema tom prijedlogu koji će očito prije ili kasnije stići u Sabor. Predsjednik države očito ne namjerava odustati od svog ranijeg prijedloga. Kakav će biti stav Mosta kod glasanja za Zlatu Đurđević? Promjena na čelu Vrhovnog suda da, smjena Đure Sese da, a osoba koja će to biti, to ćemo vidjeti, tko će biti uopće kandidat, koga će predsjednik predložiti. Što dobro, se tiče, pa za sada je na stolu jedno ime, dakle Zlata Đurđević. Jedno ime je na stolu, vidjet ćemo što će biti najbliži ljudi, zapravo ljudi koji su jako bliski Zlati Đurđević, već su se nje odrekli, poput gospodina Pupovca. HDZ je rekao da za nju neće glasovati. Kad bi cjelokupna oporba glasovala za Zlatu Đurđević, ona ne bi imala dovoljno glasova. Domovinski pokret je već rekao da je neće podržati. Suverenisti su rekli isto to. Nama je isto problematično kod nje. Ja nisam čuo ništa o ženi, znači bilo što se veže uz nekakve afere, tu se nema što predbaciti ili uz njezinu karijeru. Ono što je meni problematično je njena uloga
oko izručenja. Dobro, uvijek će se kod nekoga naći nešto što nekome smeta. Dakle, ovdje se traži očito jedan, bilo bi dobro postići politički konsenzus. Zato sam i rekao, vidjet ćemo tko su osobe koje će se prijaviti i oko koga se može postići nekakav konsenzus. Mi tu svakako nismo važni. Rekao sam da cijela oporba podrži jednog kandidata, on ne može dobiti potrebnu većinu. Dakle, sasvim je jasno, i to ja tvrdim od početka, i ponovno se vraćamo na sami početak ove emisije, dok Zoran Milanović i Andrej Plenković ne sjednu za stol, ne dogovore čelnu osobu Vrhovnog suda, ništa se po tom pitanju neće dogoditi. Dobro, nema puno kvalitetnih ljudi. Vidite li vi neku osobu možda koja bi, po vašem mišljenju, bila dobar kandidat za koji biste mogli reći da bi bez problema glasali? Kada budem dio vlade i kada MOST bude vodio hrvatsku vladu, ne znam, ako bude ministar policije, neću predlagati kandidata, ali ću sigurno biti dio vladajuće većine koja će nekoga podržati na čelu Vrhovnog suda. Tako da u ovom trenutku nije moja dužnost da uopće predlažem ikoga i nije moj zadatak da razmišljam o najboljem kandidatu. Znači, predsjednik je imao samo jedan zadatak, razmišljati o tome tko bi bio najbolji kandidat i usto kandidat koji je prihvatljiv vladajućoj većini. To je zadatak predsjednika Republike. Nije da ima nešto previše posla. I kratko, slažete li se vi recimo s premijerom u ovom dijelu u kojem on govori da je Zlata Đurđević sudjelovala u nezakonitoj proceduri i time se diskvalificirala? S tim se ne slažem. Zašto? Zato što je HDZ do jučer tvrdio da gospođa Đurđević uopće nije kandidat. A sad odjednom tvrde da je ona bila kandidat i da se time kompromitirala. Neka budu hrabri, neka kažu što im smeta kod gospođe Đurđević. Ja sam jasno rekao što je... Dobro, nešto je u tom smislu rekao predsjednik Sabora. Dakle, osim ove procedure koja je za njih problematična, smeta ih i njen stav oko Lex Perković situacije. Pa gledajte, da mi imamo uređeno pravosuđe, onda bi ja mogao prihvatiti stav da se stranim državama ne izručuju, pa čak i zločinci, znači obavještajci bivše države. Ali s obzirom na pravosuđe kako imamo, Perković u Hrvatskoj nikad ne bi odgovarao i zato ne mogu prihvatiti mišljenje, niti mogu podržati one koji su se protivili njegovom izručenju, svjesni da on u Hrvatskoj nikada ne bi odgovarao. Ja želim takvo hrvatsko pravosuđe u kojem će zločinci, pa i bivše države odgovarati pred našim sudovima, a ne da ih izručujemo Njemačkoj ili bilo gdje drugdje. Da, pređemo još i na aktualnu temu, tiče se lokalnih izbora. Danas smo konačno čuli od premijera, vlada će raspisati izbore 15.4. To je u skladu sa ovim zakonskim okvirima, dakle moraju biti rok najmanje 30 dana prije datuma održavanja izbora. Je li to neki sada možda i prekratak rok za ovaj, kampanja je počela, ova predkampanja intenzivno traje već neko vrijeme, no ono što je oporba ukazivala kao mogući problem je upravo su uvjeti u kojima će se odvijati ti izbori, od prikupljanja potpisa, dakle zaštite ljudi biračkim popisima, dakle sve ono što je pratilo možda dobro mjeri i parlamentarne izbore. I naravno tu je pitanje i prijedlog da možda ne znamo kako će izgledati te brojke tog 16. svibnja, da se izbori održavaju i u subotu i u nedjelju. Vidjeli smo na nekim primjerima evropskih država, Nizozemska je nedavno imala parlamentarne izbore koji su se odvijali čak 3 dana. Taj prijedlog ja osobno podržavam. Evo, prvi put čujem, nisam, jel to netko, jeste to vi u javnosti? SDP, mislite za ovo da se više dana... Da, to je SDP-o bio prijedlog, spominjao to nešto potpredsjednik kluba SDP-a Arsen Bauk. Nisam vidio prijedlog, ali je jako zanimljiv i mislim da bi povećao izlaznost na izbore. I ja mislim da inače bismo trebali razmisliti o tome da imamo izbore 2 dana, subotu i nedjelju. Sigurno bi više ljudi iskoristilo svoje biračko pravo. Ono što smo mi predlagali je uvođenje elektroničkog glasovanja. Nažalost, evo toga nije bilo ništa. Sad je naravno to nemoguće uvesti, prekratak je rok do izbora, ali ova ideja, nismo raspravljali o njoj u klubu, ali osobno ja evo mogu reći da to podržavam. Dakle, dobro, evo odmah da vam kažem da ne gubite vrijeme u klubu za tu ideju. Neće od nje biti ništa. Premijer je danas otklonio takvu mogućnost. A nažalost, očito je njima u interesu da što manje ljudi izađe na izbore. Ja mislim da je poražavajuća činjenica koliko nam zapravo pada broj
broj ljudi koji izlaze na izbore iz izbornog ciklusa u izborni ciklus i svaka odgovorna politika bi o tome trebala voditi računa i tražiti načine zapravo kako ljude potaknuti da iskoriste svoje biračko pravo, jer to i onima koji obnašaju vlast daje veći legitimitet. Tako da, evo, žao mi je da je to tako, ali nažalost na to ne mogu utjecati. Vaše očekivanja na ovim izborima, gdje vidite šanse da MOST možda ima svoje župane, gradonačelnike? Dakle, svugdje ondje gdje smo i do sad bili jaki, to je Dalmacija, Dubrovačko-neretvanska županija, Božo Petrov ide u kandidaturu za župana, Splitsko-dalmatinska, sutra predstavljamo kandidata zajedno s našim Mirom Buljem, znači predstavljamo kandidata u Splitu. To će biti jedan, ja bih rekao, jak udar na Hrvatsku demokratsku zajednicu u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Prošli put smo bili u drugom krugu, Miro je napravio fantastičan rezultat, ovaj put opet to očekujemo. Isto tako u Splitu naš doktor Ivica Grković, uopće ga se ne spominje u medijima, u vašoj anketi ima gotovo 9%, MOST 11%, znači kandidat koji, bilo je nekoliko emisija na javnoj televiziji, ne da nije bio pozvan iz sučeljavanja, nego uopće nije bio spomenut u prilogu i već ima 9%, kampanja nije ni krenula, tako da očekujem fantastičan rezultat, jedan fantastičan čovjek. Dobro, gužva je u Splitu. Gužva je u Splitu, ali evo, kad nekoga ni ne spominjete, a već ima 9%, to je jako indikativno. U Zadru naša fantastična ekipa Zadarskoj županiji, očekujem odličan rezultat. Naš Marin Miletić ide na pobjedu u Rijeci, vidimo da su se svi hrvatski PR-ovci digli da se guraju u mainstream medije isječci njegovih videa koji su izvađeni iz konteksta, pa Marin ispada nekakva babaroga, iako je čovjek koji je jako otvoren, koji je pomagao svima u Rijeci, dovodio znači djecu iz Bosne i Hercegovine na ljetovanje, znači čovjek jednog... Dobro, samo da ljudima objasnimo i gledateljima o čemu je riječ. Dakle, ono čime su se medije bavili ovih dana je taj isječak njegovog, video isječak s njegove društvene mreže, u kojem je između ostalog izjavio da vjernici koji odlaze svoje vjere, koji napuštaju svoju vjeru, usporedi ih s psima koji jedu svoju Nije točno. Citirao je Petrovu poslanicu, dakle čovjek je vjeroučitelj. To je jedan video koji je on snimao prije, da se ima od čega sramit, vrlo vjerojatno bi te videe uklonio sa YouTube-a, sad mu to vade iz konteksta i čak prezentiraju da je to on izjavio u ovom trenutku. Mm-hmm. Večernji list piše, Marin Miletić je snimio promotivni spot i to poručuje. Dakle, to je ono ispod svake razine, ali to pokazuje da Marin jako dobro stoji u Rijeci. Znači, čovjek je apsolutno, ja bih rekao, tamo napravio fantastičnu stvar sa svojom riječkom ekipom, sad mu vade stvari, rekao je, ne znam, sad smo isto tako izvadili, rekao je kao da su muškarci i žene jednako vrijedni, ali da imaju nekakve karakteristike u kojima se razlikuju. Pa tako ne može muškarac i žena, na primjer, igrati košarku, odnosno ne može žena protiv muškarca i našalio se, kaže, ja bih mogao pet žena pobijediti u košarci. Sad se javila žena. Sad da li je to šala ili nije, ali zašto uopće da ide rubno u takve šale koje se mogu dvosmisleno shvatiti? Zato što su to videa koja traju 15 minuta, koja su snimana prije 2 godine i sad se to vadi kao da je čovjek rekao da ima nešto protiv žena ili ženskog sporta. Dakle, to su ono potpuno sulude stvari. Ja pozivam sve ljude da pogledaju te videe u cijelosti, ali ja mislim da se Mari ne treba na to obazirati, da to samo pokazuje da je pobjednik. Znamo ko radi za konkurenciju u Rijeci. Tamo su i Macan i Malešević i Relković i ekipa i očito da je Marin postao prijetnja i da moraju pribjeći ovome. Nemaju mu što. Nikad nije bilo što otuđio, nije nikad ništa ukrao, nije oštetio grad Rijeku za razliku od nekih, tako da evo, vade se ove stvari, ali ja mislim da im to neće pomoći. Vidjet ćemo. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala vama. Mi idemo na kraću stanku, nakon toga okrećemo se gospodarskim temama. Kao što znamo, vlada će i za travanj produljiti ove gospodarske mjere kako bi pomogla gospodarstvenicima. Pričat ćemo i o nacionalnom planu oporavak i otpornost. Znamo da HUP jako veliki interes pokazuje za to. Razočarani su što ih vlada do sad nije uključila u cijeli taj proces. Naš gost je glavni direktor HUP-a Damir Zorić.